Sina i Duha Svetoga. Amen. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Oca i zajedništvo Svetoga Duha sa svima vama. I s Duhom Tvojim. Slijedimo, sjednimo i poslušajmo mise molitve. Anđela Bans obitelji prikazuje mi se za pokojnog muža Petra. Obitelj Ban za duše u čistilištu i na nakanu. Ilija za duše u čistilištu i na nakanu. Maras obitelji za pokojnog muža Nedeljka. Obitelj Andreata i Poštaj za pokojnu majku Mariju Andreata i Antoniju Poštaj. Vinko i Bosiljka Mišić za pokojnog Ivšu Jarnjević i sve iz obitelji Mišić Glavaš. Ivan i Marija Čizmar za pokojne roditelje. Davorka Conjar s obitelji za pokojnog oca Vinka i sve iz obitelji Conjar i Vanković. Ela Vidović za pokojnu majku Mariju Jandrić o obljetnici. Stipe i Helen Kulaš s obitelji za pokojnu sestru Miru. Obitelj Šteko za pokojnu majku Ankicu o trećoj obljetnicu i očeve Luku i Antu. Franjevački svjetovni red za pokojnu Maru Špralju. Božana za pokojne roditelje Šteficu i Stjepana Duju. Obitelj Augustina Maleta za pokojnu Jelu Trbara i Stjepana Števčić. Katica Furlan s obitelji za pokojnog muža Matu i sve iz obitelji Furlan i Petrlić. Danica Kontric s obitelji za pokojnog muža Josipa o 12. obljetnici. Josip Rani za pokojnu braću Petra, Branka, Dragu i roditelje. Dušama u čistilištu na nakanu. Božica Bareši za pokojnog muža Zorana. Za sve duše u čistilištu za koje se nitko ne spominje. Jasminka s obitelji za pokojne roditelje Petra i Katicu Perikić. Čerka s obitelji za pokojnog oca Matu Lešić. Jasmina s obitelji za pokojnu Martinu i Rozu Lešić. Unuka s obitelji za pokojnu Ljubicu, Đuru i Đuru Lukić. Linda Šimundžić za duše u čistilištu. Mirko i Janja Kvesić za pokojne kumove Branka i Janu Pavković. Jandra Ljajić za pokojnu sestru Anicu i muža Šabana. Ivo i Ivanka Grbovac za očeve Luku i Josipa i sve iz obitelji Grbavac i Rosić. Zvonko Šapina za pokojnog oca Juru. Nedeljka Car s obitelji za pokojnog muža Vitomira u četvrtoj obljetnici. Brata Antuna Stanić, sestru Mariju Tomić i sve iz obitelji Tomić, Car, Tomić i Car. Jagoda Tunjić s obitelji za pokojnog muža Filipa u prvoj obljetnici. Roditelje Marka i Ivku Kovačević, Šimu Luciju, Djevera Iliju Tunjić, brata Jozu, sestru Anu i sve iz obitelji Tunjić i Kovačević. Petar Bosanić za pokojne roditelje Franka i Jako, fra Mauricija i fra Venka Guguć. Za pokojnu jedna nakana za pokojnu Janju Blažević i za duše u čistilištu. Marica Pavišić za te pokojnu tetu Mariju Štup. Ivka Rakuljić za pokojnog Janka Mravunac. Ankica i Marijan i Zdenko su obitelji za pokojnog brata Mišu Popović o 6. obljetnici. Tomo Mustapić za pokojnu suprugu Rosu. Ana Medoš za djevera Franju, Petra Josipa, muža Ivana, sestru Mariju, svake Josipa, Alojziju i svu rodbinu. Milikica Zrinski za pokojnog muža Vladimira, sina Marijana, unuku Jesiku, brata Josipa, nevjestu Dragicu Pučkor i sve iz obitelji Zrinski i Pučkor. Obitelj Ban presvetoj krvi Kristovoj na nakanu, svetom Jovanu Krstitelju na nakanu. Mara Gospi Sinskoj za zdravlje i Boži blagoslov obitelji. Zdravlje, za zdravlje, mir i blagoslov obitelji. Violeta Jozić zahvala svetom Josipu, svetom Anti na posebnu nakanu. Dragica Lovrić maloj Gospi na svoju nakanu. Jedna nakana srcu Isusovoj Marijinu na svoju nakanu. Zahvala Gospi brze pomoći za uspješnu operaciju. Jedna baka svetom Josipu za sretan i blagoslovim brak unuku. Obitelj Hrgić, krvi Kristovoj i Gospi brze pomoći na svoju nakanu. Božana krvi Kristovoj i Gospi brze pomoći na svoju nakanu.
jedna osoba na nakanu zahvala Gospi za primljene milosti, jedna majka Gospi brze pomoći na svoju nakanu, Blaženka Vujica za zdravlje Boži blagoslov obitelji, jedna osoba srcu Isusovo i Marinu na nakanu, Marica Zovko na nakanu, Linda Šimunđić majci Božoj na nakanu, Ana Žuža krvi Kristovoj na nakanu i sedam žalosti majke Božoj na nakanu, jedna baka srca Marinu za zdravlje unuke, Eva Hork za sretan put unuci, obitelj Dujo Gospi brzi pomoći na nakanu, Željko Kajić, Svetomanti na svoju nakanu, Jozefina Gelo na svoju nakanu, Ivka Rakuljić, Svetim Arkanđelima na svoju nakanu, Mara Jukić, Gospi Sinskoj na nakanu, Branka Svilić iz obitelji Gospi brze pomoći za ozdravljenje sestre Marice i svaka Josipa. Mio Krivačić za pokojnu suprugu Katu, Dragica i brat Drago za pokojnog brata Rudija, za pokojnog fra Dragu Prgomita, Stana Sinožić obitelji za pokojnog muža Vladimira u 15. obljetnici, Jelena i Mile Nimac za pokojnu priju Janju Blažević, Mika Mandačić za pokojnog sina Vlatka i mužu Šimu, Milan i Marija Orešković za pokojnog kuma Mladena Glavan s obitelji sve iz obitelji Glavan, Radomir i Mara Marinković s obitelji za nevjestu Katicu Marinković, Mihovel Marinković s obitelji za pokojnog oca Petra o 17. obljetnici, Veselka Kovačević za pokojnog Stjepana i Jelku Borovičkić i sve iz obitelji Zubonja Kovačević i za duše u čistilištu, Dragica Lovri za pokojnu Janju Blažević, Marija Čizmar za pokojnog šogara Josipa Magdić, pokojne roditelje i sve iz obitelji Čizmar i Sep. Pusti. Braćo i sestre, okupili smo se ove 26. nedelje na ovaj euharistijski susret, na ovaj susret s Bogom. Zato ponizna srca na početku ove svete mise stanimo pred Boga, zamolimo ga da nam oprosti naše grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućem i vama, braćo, da sagriješim vrlo mnogo, mišlju, riječju, djelom i prosom. Moj grijeh, zato molim blaženu Mariju, vas za djevicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu Bogu našem. Smilova nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Amen. Gospodine Sine jedino rođeni, Isuse Hriste,
Bože, Ti svoju svemoć očituješ najviše praštanjem i milosrđem. Budi nam uvijek milostiv da težimo za obećanim dobrima i uđemo u vječno zajedništvo s Tobom. O Gospodinu našem Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvo Duha Svetoga Bog, o sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje knjige proroka Ezekijela. Ovo govori Gospodin. Vi velite, put Gospodnji nije pravedan. Čuj, dome Izraelov, moj put da nije pravedan. Nisu li vaši putevi nepravedni? Ako li se pravednik odvrati od svoje pravednosti i stane činiti nepravdu, pa zbog toga umre, umrijet će zbog nepravde što je počini. Ako se bezbožnik odvrati od svoje bezbožnosti, što bi jaše činio, pa stane vršiti moje pravo i pravicu, živjet će i neće umrijeti. Jer je uvidio i odvratio se svoje nedjela što i bijaše počinio. Živjet će i neće umrijeti. Riječ Gospodnja. Pokaži mi, Gospodine, puteve svoje, nauči me svojim stazama. Istina me svojom vodi, pouči me, jer Ti si Bog, moj spasitelj. Spomeni se, Gospodine, svoje nježnosti. Spomeni si, Gospodine, svoje nježnosti i ljubavi svoje do vijeka. Spomeni me se po svojoj ljubavi radi dobrote svoje, Gospodine. Spomeni se, Gospodine, svoje nježnosti. Gospodin je sama dobrota i pravednost, grešnika On na put privodi. On ponizne u pravdi vodi i uči malene putu svome. Spomeni se, Gospodine, svoje nježnosti. Čitanje poslanice svetog Pavla, apostola Filipljanima. Braćo, ima li u Kristu kakve utjehe? Ima li kakva ljubezna podrenja? Ima li kakva zajedništva duha? Ima li kakva srca i samilosti? Ispunite me radošću, složni budite, istu ljubav njegujte, jednodušni, jedne misli budite, nikakvo suparništvo ni umišljenost, nego u poniznosti jedni druge smatrajte višnjima od sebe. Ne starajte se samo svaki za svoje, nego i za ono što se tiče drugih. Neka u vama bude isto mišljenje kao i u Kristu Isusu. On, trajni lik Božji, nije se kao pljena držao svoje jednakosti s Bogom, nego sam sebe opljeni, uzevši lik sluge, postavši ljudima sličan, obličjem čovjeku nalik, ponizni sam sebe, poslušan do smrti, smrti na križu. Zato Bog njega preuzvisi i darova mu ime nad svakim imenom, da se na ime Isusovo prigne svako koljeno nebesnika, zemnika i podzemnika. I svaki će jezik priznati, Isus Krist je Gospodin. Na slavu Boga Otca. Riječ Gospodnja. Bogu hvala.
Gospodin, ja ih poznajem i one idu za mnom. Aleluja! Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. U ono vrijeme reče Isus glavarima svećeničkim i starješinama narodu. Što vam se čini? Čovjek neki imao dva sina. Priđe prvome i reče, sinko, hajde danas na posao u vinograd. On odgovori, neću. No poslije se predomisli i ode. Priđe i drugomu, pa mu reče isto tako, a on odgovori, evo me gospodaru, i ne ode. Koji od te dvojice izvrši volju očevu? Kažu, onaj prvi. Natoče im Isus, zaista kaže vam, carinice i bludnice pretekoše vas u kraljevstvo Božije. Doista, Ivan dođe k vama putem pravednosti, i vi mu ne povjerovaste, a carinici mu i bludnice povjerovašu. Vi pak makar to vidjeste, ni kasnije se ne predomisliste da mu povjerujete. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Braćo i sestre, prorok Ezekijel je imao zadaću izraelskom narodu navijestiti Boga. Navijestiti Boga pravednoga. Njemu baš bilo lagano. Teško mu je bilo s njima mučiti se. Govoriti o Bogu pravednom, a čovjeku koji glumi pobožnost, koji živi, rekli bi, kako mu se hoće, teško mu je govoriti o nekakvom pravednom Bogu. No, ono što je zapravo najvažnije u ovom odlomku o kojem nam prorok Ezekijel progovara, jest o pravedniku koji misli da je pravednik, koji hodi čitavim svojim životom, rekli bi izvršava Božji zakon, rekli bi onako kako treba, sve ali opet u jednom trenutku života stane činiti nepravdu. Izgubio se, rekli bi, zbog toga, kaže, umre zbog one nepravde koje počini. A opet imamo i onoga drugoga koji je bezbožni, koji je, rekli bi, lutao ovim svijetom dok nije spoznao Boga. Kad je spoznao Boga, onda odlučio je krenuti drugim putem. Odlučio je nastaviti slijediti, rekli bi, svoga Boga. Kada zapravo ne znamo kako slijediti Boga, kada nemamo, rekli bi, nekakvu ideju, uvijek nam je Božja riječ, rekli bi, najviši oslonac u našom životu. I ovaj psalam 25. upravo nam progovara, pokaži nam, Gospodine, putove svoje, nauči nas svojim stazama, istino me svojom vodi, jer ti si Bog moj spasitelj. To je ono, rekli bi, što bi trebali kao vjernici žeđati. Ako ne znamo nekakve svoje riječi, reći Gospodinu, moliti ga da mi pokaže put i život, a evo upravo taj psalam možemo pročitati. Nije samo psalam da se čita u crkvi. Nadam se da svi mi imamo Biblije kod kuće i da možemo pročitati tu Božju riječ, da možemo o njoj i razmišljati, staviti se evo pred samoga Boga, pred kušnju, da vidimo gdje smo, koliko smo evo uzrasli u svojoj vjeri, koliko radimo u konačnici na svom vjerničkom životu. Nije uvijek lagano, ali može se naći 2 minute za Gospodine. Današnje evanđelje je također ona starozavjetna slika koja govori o onome pravednome koji čitav život, rekli bi, čini pravednost, a u jednom trenutku odluči činiti nepravednost, propada, i onaj bezbožnik koji postaje vjerni.
Evo veoma slična situacija prvoga i drugoga sina u evanđelju. Prvi sin odmah odbacuje, rekli bi na jedan svoj način, ono što ga otac moli. Možemo usporediti taj vinograd sa našim životom. Vinograd je naš vjernički život, naš vjernički put. Mi na tom vjerničkom putu često puta znamo reći taj ne. Znamo se malo usprotiviti, rekli bi, malo onog trna što imamo u sebi ponekad malo znade iskočiti van, znade malo, rekli bi, usprotiviti se Božjemu. Uvijek, rekli bi, Božje trebamo prihvatiti, ali evo ima taj trn u ljudskome tijelu koji se često usprotivljuje onome svetom. Znamo da đavu to smeta. Sve što je sveto, đavu smeta. Vrlo jasna slika. Zato, evo, i taj ne kada kažemo, nije uvijek onaj iskreni ne koji se događa. Sjetimo se kad smo bili mala djeca. Mali, maleni, uvijek nešto mama kaže, daj napravi, neću, dobiješ batine pa onda napraviš. To je bila jedna škola. A sada smo već odrasli. I sada kao odrasli, isto tako ponekad možda u životu kažemo ne, pa onda nekako ispravimo sve to. Ispravimo kada odmaknemo grijeh iz svoga života, kad se ispovjedimo, kada dopustimo evo u konačnici da Bog vlada našim životima. Kada dopustimo evo da Bog može biti onaj koji će ispraviti moj put, koji će mi pokazati put kojim mi je ići. Ovaj drugi sin je rekao, ma evo me gospodine, ma nema problema, sad ću biti malo bezobrazan. To su oni koji šire ruke, dižu ruke, o Isuse, hvala ti, super, slava, sve to sjajno i bajno izgleda, ali dok ti te ruke ne staviš u djelo, dok ti te ruke nešto ne učine od tebe, dok to ne postane djelo, lako je samo, rekli bi, reći hvaliti ovo ono, ali treba konkretno živjeti, treba konkretno nešto činjeti. Jakov apostol vrlo jasno nam progovara. Vjera bez djela je sama po sebi mrtva, nema nikakvog smisla. Znači, naš život mora se očitovati upravo u djelima koje činimo. Upravo da se kroz ta djela vide i naša vjera, naše pouzdanje, da se vide koliko smo mi vjernici, koliko smo u konačnici iskreni i pravedni i istiniti u svome životu. Nije uvijek lagano, živite u svijetu. Meni je puno lakše, rekli bi, živim ili u samostanu ili u župnom stanu, odvojen sam od ovoga svijeta, malo smo više zaštićeniji. U tom smislu, evo, ipak se trudimo živjeti malo drugačije, molitvom se okrijepiti, i to je poziv svakoga od nas, to je najveća snaga koju zapravo možemo crpiti od Boga. Evo, moliti se, biti na susretu s njime, blagovati Krista, dopustiti da On uđe u naše živote, evo, i da razori upravo svako zlo koje postoji u svima nama. Evo, da bude što više ovoga da, ali onoga iskrenoga da koje ćemo vršiti u svome životu, a ne reći samo da, da, pa onda ja ću po svom, a onda Bogu, kako se kaže, Božio, a ovo ostalo kako mi odgovara. Onda tu zapravo nema plodova, onda smo tu ponekad razočarani. Joj, bili smo na misi, bili smo u crkvi, čuli smo što onaj fratar nešto mljeo tamo, nešto on propovjedao, ne znam jesmo li uspjeli dovoljno razumjeti, pa opet ću ja ipak malo po svom, pa onda nešto ću malo po Božiju. Dobro, ljudska smo bića i često puta tu padamo. I to je naša slabost i krhkost, to nas ne opravdava da sad mi možemo činiti šta hoćemo i kako hoćemo. Ali zapravo trebamo se što više boriti, evo, da Bog bude dio našeg života. Na njega se treba osloniti. Kad mi je najteže, kada ne znam kako ići, ma moli gospodina, ma pokaži mi te putove, pokaži mi taj život. Ne znam kako. Izgubljen sam sad u ovome svijetu. U ovom modernom svijetu gdje je sve normalno. Gdje mnoge stvari prihvaćaju za normalnog. Možda često puta nepoučeni
u tome što je istina, što je na kraju krajeva ispravno, što je Božje, što je sveto. Ne smijemo si dopustiti, rekli bi, da neke pute čak i živimo u neznanju u svome vjerničkom hodu, u vjerničkom putu. Često puta, evo, nailazimo na različite teškoće koje vjernici zapravo nisu upoznali, nisu čuli, nisu imali doticaj sa određenim životnim situacijama koje svakako dođu. Ali uvijek je dobro pitati, uvijek je dobro i tražiti savjet. Ali najbolje je i uvijek najsigurnije kad se oslonimo na Boga. Kada od Boga tražimo često puta odgovor. Možda ga nećemo uvijek dobiti odmah kako bi mi to htjeli. Mi bi uvijek htjeli da Bog odgovori u mome i tvome životu odmah, instant. Zato što živimo u ubrzanom svijetu. Živimo u ovom svijetu koji nema milosti pred čovjekom. Nema milosti kao što Bog ima milost. Zato evo, dopustimo evo i ove nedelje Gospodinu da uđe u naša srca, evo, da ojača našu vjeru. Osobito evo, da naše obraćanje bude ono istinski proces u našem životu. Da se trudimo biti koliko god možemo pravedni. Makar ne možemo biti potpuno pravedni, samo je Bog potpuno pravedan. Samo je Bog najistinitije, rekli bi, biće koje nam je dano, evo, da nas drži na ovome svijetu, da nas ohrabruje, da nas ojačava za naš vjernički život. Amen. Braćo i sestre, ispovjedimo svoju vjeru kako su nam je predali sveti oci. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinog rođenoga Sina Božjega, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istovitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom. Raste također za nas pod Poncijem Pilatom, mučeni pokopan i uskrsno treći dan po Svetom Pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve, i njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Milosrdnome Ocu, koji nam oprašta grijehe i propuste, uputimo svoje prošnje, moleći ga za dar obraćenja. Zajedno mu recimo, smiluj se Gospodine narodu svome. Smiluj se Gospodine narodu svome. Za crkvu, da Isusov sveopći poziv na svetost u njoj bude uvijek živo prisutan, molimo te. Smiluj se Gospodine narodu svome. Za navjestitelje Tvoje riječi, da evanđelskim životom svjedoče Tvoju radost u slobodu, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Za sve kršćane, da osnaženi Tvojim Duhom Svetim budu graditelji mira i pomirenja među sobom, molimo te.
Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Za ljude u javnim djelatnostima da se u svim svojim poslovima nadahnjuju na istini i pravdi, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Za sve ljude svijeta koji su se udaljili od tebe, da ih vratiš na pravi put spasenja, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Za ovu tvoju zajednicu da ju ozdraviš od svake sebičnosti i osnažiš za život u ljubavi, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Za naše pokojne da ih obdariš vječnim životom u tvome kraljevstvu, molimo te. Smiluj se, Gospodine, narodu svome. Dobri Oče, Tvoj nam je Sin živeći u poniznosti i potpunoj poslušnosti Tvoje volji pokazao put spasenja. Pomozi nam odbaciti sve što je Tebe nedostojno, te trajno hoditi putem koji nas je poveo On, naš Učitelj i Gospodin, koji s Tobom živi i kraljuje u vijeke vjekova. Amen. Sestre, da moja vaša žrtva bude ugodna u Ocu svemogućem. Primio Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Milosrni Bože, neki ovaj naš prinos bude drav, da nam otvori izvod svakog blagoslova, po Kristu Gospodinu naša. Gospod je s vama. I s duhom tvojim. Gore srca. Imamo kod Gospodina. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu. Dostojno je i pravedno. O, istinu je dostojna i pravedna, prava i spasonosna, da vas da i svagdje zahvaljujemo o tebi. Gospodine sveti Oče, svemogući vječni i Bože, po Kristu našem Gospodinu i sa milosti prema ljudskoj vjeri, On se rodio od djevice, trpljenjem na križu izbavio nas od vječne smrti, uskrsnućem od mrtvih,
darovao nam vječni život i stoga s anđelima i arkanđelima, s prijestoljima i gospodstvima i sa svom nebeskom vojskom pjesmu Tvoje slave pjevamo bez prestanka. Sveci Gospodine, izvore svake svetosti. Tebe zato molimo, rosom Duha svoga posveti ove darove da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao nam u onu zekru, tebi zahvali, razlami i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, ponovno ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, narišamo, Tvoje uskrsnuće slavimo, Tvoj slavni dolazak iščekujemo. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kalep spasenja. I zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smjerno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabera u jedno. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavrši u ljubavi, zajedno s papom našim Franjom i biskupom našim Entonijem i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života, s blaženom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blaženim Josipom njezinim zaručnikom, s blaženim apostolima i svim svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu. O Kristu i s Kristom i u Kristu, Tebi, Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Amen. Mi se zovemo i jesmo djeca Božja, zato puni pouzdanja molimo: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje,
dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir u naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od nereda i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruje mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji, i o vas da s vama. I s duhom Tvojim. Daj Kristov mir, pružite jedni drugima. Boži, evo ono koji oduzima grijeh i svijet, blago onima koji su pozvani na gospu jagančevu. Gospodine, nisam dostojna da uiđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i odvratit će duša moja.
Pomolimo se. Bože, ovim tajstvom navještavamo smrt Gospodnju. Obnovi nam duh i tijelo da spremno prihvatimo trpljenje s Hristom, te budemo njegovi subaštenici u slavi, koji živi i kraljuje u vijeke vjekova. Poslušajmo obavijesti naše crkve. Sljedeći tjedan u ponedjeljak slavimo svete anđele čuvare. U srijedu je sveti Franjo Asiški. U četvrtak sveta Faustina Kovalska. Petak je sveti Bruno. U subotu je blažena Marija od Krunice. Iduća nedjelja je 27. nedjelja kroz crkvu godinu. Sutra je public holiday, ured naš ne radi. Utorak je sveta misa u 6.30 sa obredom preminuća svetog Franje. U srijedu je svetkovina svetog Franje i svete mise su blagdanskim rasporedom. U 10 ujutro i u 6.30 navečer, a nakon svete mise u srijedu u 6.30 bit će blagoslov životinje. Franjevački svjetovni red iduće nedelje slavi Family Day. Dolaze nam gosti i od ostalih bratstava. Također iduće nedelje, 8. listopada, najavljujemo oproštaj sa našim bratom fra Petrom Horvatom, koji nas napušta i odlazi na služenje u domovinu, u župu Svetog Roka u Viroviticu. Poslije svete mise u 10:30, kod konobe bit će evo nešto za proslavu, evo i to je. I to će biti jedan znak, evo, zahvale fra Petru, evo, na svemu onome što je činio i djelovao kroz 8 godina u ovoj zajednici. A od nas, od srca mu hvala za sve što je učinio, kako je za zajednicu, tako i crkvu. Domaćice molimo koje znaju spremati fine kolače, evo da donesu da se možemo i taj dan malo zasladiti. Također, od fra Petra imate i knjigu, evo koji želite možete nabaviti u crkvenom dućanu ili uredu. Grupa mladih utorak ima svetu misu u 8 sati, pa evo svi mladi koji se osjećaju mladi možete doći evo na večer. Evo također i pozivamo mlade koji znaju dobro pjevati, evo da se pridružu zboru mladi. I to je to od obavijesti. A sada izmolimo molitvu za duhovna zvanja. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao, žetva je velika, a radnika malo. Molite dakle, gospodara žetve, da radnike pošalje u žetvu svoju. Mi se odazivamo tvome pozivu i molimo te, daj našoj crkvi dovoljan broj svetih svećenika, redovnika i redovnica. Probudi, Gospodine, u našim obiteljima nesebičnu ljubav za životom, da naši roditelji s radošću primaju djecu, koja će biti spremna staviti se u službu crkvi i narodu. Pomozi našim mladima da shvate veličinu Tvoje ljubavi, te hrabro prihvate koje im ti nudiš. Marijo, majko crkve, u velikoj potrebi duhovnih zvanja, zagovaraj nas kod svog Sina Isusa Krista, našeg velikog svećenika. Amen. Pomolimo se. Dobri Oče, smiluj se svom narodu i oslobodi ga od svakoga zla, da tebi služi svim srcem, a ti ga brani trajnom zaštitom. O Kristu, Gospodinu našem. Amen. Gospodin s vama. I duhom tvojim. Blagoslovio vas i čuvao, svemogući i dobri Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Idite u miru. Bogu hvala.